Hrvatskim poljoprivrednicima su u tekućem programskom razdoblju uz bespovratne potpore te investicijske zajmove iz programa ruralnog razvoja na raspolaganju zajmovi i jamstva za obrtna sredstva koji se plasiraju putem HBOR-a i HAMAG Bicroa od pojave COVID-a uz nove linije HBOR-a zbog utjecaja ruske agresije na Ukrajinu, navodi se u objavi Ministarstva poljoprivrede u kojoj se ističe kako sve te linije omogućavaju financiranje po povoljnijim uvjetima od onih na tržištu te kako je u nekoliko godina njihove provedbe isplaćeno 1507 zajmova u iznosu od 570 milijuna kuna. U ovoj godini, pored dosadašnjih izazova, dodatnu prijetnju poslovanju i održavanju proizvodnje predstavljaju posljedice ruske agresije na Ukrajinu u smislu porasta cijene energenata, sirovina, inputa i poremećaja u lancu opskrbe, te klimatske nepogode koje ugrožavaju opstojnost i dohodak poljoprivrednika. Pored bespovratnih potpora koje se pripremaju u skladu sa zaključcima vlade, predstavljamo i dostupne linije s počekom do jedne godine, rokom plaćanja 5 godina i uz kamatnu stopu od 0,5%, a u svrhu financiranja povećanih troškova energije, nabave repromaterijala, stočne hrane, osiguranja likvidnosti i kontinuiranog rada uslijed poremećaja kojima su poljoprivrednici i prerađivači izloženi, navode iz Ministarstva poljoprivrede.